Hej bakeri, evo mene nazad nakon kraće stanke, napokon da vam predstavim novi recept, bio sam prehlađen, u četvrtak sam vam trebao izbaciti novi recept, ali ne bi baš išlo i sad se čuje u glasu, ali napokon je ok, također rošišao sam se tako da se osjećam napokon kao čovjek. Vrlo jednostavan, zanimljiv, fenomenalan recept, radi se o koliko toliko pogačicama. Zašto takav naziv? E pa koliko je maslaca koji je tu, toliko je svježeg sira koji je tu i toliko je i brašna. Znači ovdje mi je brašno, ovdje sam već stavio prašak za pecivo koji je još jedan onako dodatak i ovdje imam sol. Radim slanu verziju tako da ide sol, vi možete naravno raditi i slatku pa ćete staviti malo šećera, zamijeniti ovu sol s time da obično kad se radi o slatkim verzijama, uvijek ide malo soli jer pojačava okus. Tako da zamijenite jedan dio. Evo, to je to. Sastojaka još će biti jaje s kojim ćemo premazivati, kim ili sezam s kojim ću posipati i to je to, vi kako god želite. Ajmo krenuti. Evo, ovdje mi je maslac i njega ću prvo lagano izraditi u mikseru da bi mi se omekšao, da bi mogao lakše s njim raditi. Mora obavezno biti na sobnoj temperaturi, inače će ići teško. Ovaj recept se može raditi i ručno, ali naravno bit će lakše s mikserom, pogotovo ako vam nije maslac potpuno mekan. Ali idemo ovo staviti sa strane. Prvo ću malo zamiješati brašno i prašak za pecivo, jer je tako najbolje, tako će se najbolje sjediniti. Ali dodat ću ovdje i sol. Sol stavljate prema ukusu, ali vama su dolje u sastojcima navedene mjere, pa pratite njih ili radite po svojem. Malo zamiješate, tek toliko. Evo, to je spremno. Sad ću znači prvo malo izmiksati maslac. Možete naravno i margarin. Dodat ću sir i onda ćemo ovo ostalo. Miksam maslac. Tako, ok. Malo ću postrugati sa stranica i onda dodat sir. Evo, dodajem sir. Zamiksat. Evo, ok. Sad ću dodati brašno, možete odjednom ili u dva navrata, kako vam paše. I polako zamiksat. Evo, dobio sam onako jednu gušću masu i sad treba staviti 15 minuta u frižider da se to malo opet sve stisne jer masac je bio na sobnoj temperaturi, tako da treba to malo stisnuti i onda ćemo oblikovati. Ako će treba, dodat će se još mrvicu brašna, ali svakako prvo stavite u frižider pa ćete onda vidjeti. Možete ovo sad i malo ručno zamiješati, evo, čak se ne prima previše po rukama, ali nema potrebe da sad to još dodatno ugrijavam, malo sam ovako sve stavio na jedan kup i tako ću staviti u frižider. Smjesa je stajala 15 minuta u frižideru, malo ću pobrašniti podlogu i sad ću samo malo po rukama mjesto oblikovati. Ako vidite da se lijepi, dodajte još malo brašna i sve u redu. Malo i po daljku. I sad samo malo razvaljat. Otprilike na pola centimetra i sad malo čašu brašno. Da vam se ne lijepi. I ovako izrezujete oblike. Možete zapravo bilo koji oblik. Kasnije ćemo opet premijesiti tijesto i iskoristiti sve. Izrezane oblike stavljam na papir za pečenje. Ako su se zalijepili dolje, malo s nečim odvojite, nikom ništa. Ovo što mi je ostalo, opet skupim u kuglu i premijesim. Tu sam izmučkao jedno jaje, time sad premazujem, fino premažite. Onako bogato i još ću posipati kimom, ja ga volim jako, vi možete sezam ostaviti kako je, kako god vama paše.
Tako ću nastaviti do kraja i onda idu u pretnu za grijenu pećnicu na 200 stupnjeva. Treba je poprimiti lijepu boju, naravno. Evo, gotove su, kojih 40 minuta kad se sve uračuna i imate izvrsne pogačice, peće se druga tura, a ja ću sad naravno probat. Evo, ajde ova. Stvarno su izvrsne, brzinske, ne mogu biti bolje. Probajte svakako napraviti, preporučam vam. Ako napravite, naravno javite mi, pretplatite se na kanal ako još niste i vidimo se sljedeći put. Bok!